veleposlanstvo, odnosno to rezidencija veleposlanika, da je to čuvan objekt u Hrvatskoj, to je tako. Tako da mislim da se to u Zagrebu ne bi dogodilo. Da bi hrvatski organi to spriječili. Sigurno. To je neću odgovornost? Pa rekao sam što mislim o tome. A što se tiče ambasadora, on je službenik Hrvatske države i sluga hrvatskih manjina gdje god ih ima, ne, pa tako i tako. U skladu s tim se treba nekako i ponašati i prilagoditi. Tako funkcionira u Hrvatskoj državi dok je on još jeo kroasane u Briselu, odnosno u Parizu. To je tako radio Mesić, Sanader, Jadranka Kosor, zato što boljeg načina nema. Ne, drugo, ja ne želim HDZ-ove prijedloge, dakle, to je način da kontroliram na aktivan način kadrovsku politiku u vrhu hrvatske diplomacije, što nije najvažnija stvar, ali nije ni najmanje važna stvar. 8 mjeseci mi već čekamo, ljudi ne idu na dužnost, tu su nekakve obitelji, nekakva djeca koja moraju upisati školu, to je sve skupa jedno vrlo pomalo i sadističko ponašanje. Neće se razgovarati, ministar Radman je spavao. Dakle, neće se o tome razgovarati, nego će se sjesti u duhu dosadašnje 20-godišnje prakse i nekakvih odluka koje smo poštivali cijelo ovo vrijeme, sjesti i dogovoriti. Dakle, nisu to nikakve, to nisu nogometni transferi, to su ljudi, uglavnom ljudi službe, ali neće baš HDZ se određivati. I SDP da se razumije. Nema popisa, popis ne postoji, dakle, ne može biti popisa i nitko ne može biti predložen na bilo koje mjesto dok se prije toga ne sjedne i ne razgovara. Ja nemam nikakve vremena na cirkus u Okučanima i tu će biti svakako veselje i radosti. Jučer je paraliziran od straha predsjednik antifašista morao otpiti i da sa mnom, mislim, obična šetnja. Zato, inače, došao je autom ureda predsjednika i vratio se autom ureda predsjednika. Mislim, to je, došlo mi je da vratim onu povelju koju su mi antifašisti dali prije 5 godina. Mislim da smo dvojica to dobili u hrvatskoj povijesti. Za osobite zasluge za antifašizam, jer ovo je kukavičko ponašanje. Žao mi je zbog toga. Kao i ravnatelj ustanove koji mi se uopće nije tamo javio. Ne zato što je nepristojan, nego čovjek umro od straha. Dakle, kad Plenković govori o životinjskoj farmi, uvijek se uhvati literature koju nije čitao ili ne razumije, onda je vjerojatno mislio na Napoleona. To je glavni lik. Da ne idem dalje. Jer koji ste čitali, znate na šta mislim. Trpeli državni postupak? Nisam ja taj koji odbio zajedničko obilježavanje u Jasenovcu, niti na Plitvicama, izmotavajući se nekakvim epidemiološkim razlozima. On je cijepljen, ja sam cijepljen, gdje je problem? Vidite li vi tome kraja, mislim, gdje nas to vodi? Ne vidim. Ne vodi nas nigdje. Vlada vodi zemlju, to je HDZ, a ja dajem sve od sebe da to ne mogu, ja to kontrolirati. Ali da ukazujem na stvari koje držim nedopustivo. A ovo već u diplomaciji je i ljudski nedopustivo, tu se radi naprosto uglavnom o ljudima od karijere koji trebaju nešto planirati u životu. Se radi o obiteljima, koji zahvaljujući Plenkoviću od kolovoza i rujna prošle godine ne idu nigdje, ne rade ništa, dakle ne mogu ništa planirati. A onda naravno i državni poslovi koji se odvijaju, dakle. Ipak mi imamo tamo nekakva predstavništva, ipak su tamo nekakvi ambasadorice i ambasadori i to je to. Htio bi vidjeti više žena u toj službi, ali na jakim mjestima. Ima žena u diplomatskoj službi, ali da budu na jakim mjestima. Znamo koja su jaka mjesta. Ne, to nije sigurno iz HDZ-a, onda ima posebnu konotaciju. Ne bi imali duplu, imali bi hrvatsku diplomaciju. Ne? On je cijeli život u diplomaciji i cijeli život je u HDZ-u. Ja dok sam bio u diplomaciji, čim sam malo više osjetio stranački zov, maknuo sam se iz diplomacije. To bi tako trebalo biti. Dakle, ljudima koji su stranački ljudi u diplomaciji, mada sam ga ja postavio za ambasadora glavom i u 2013. godine u Budimpešti. HDZ-ovce. Roković, civilizirani, poznati kao civilizirani, to odluči. S obzirom da su mu dali placa da radi što hoće, to će sigurno biti nakon lokalnih izbora, ali vratit ćemo se na tu temu, radi se o jednoj izvrsnoj kandidatkinji koji su pokušali difamirati na osobnoj razini lažima oko uloge u tom Leksu Perkoviću, a o tome ću govoriti nešto kasnije, dakle, u tjednima koje dolaze, jer posljedica tog nesretnog Leksa Perkovića je izručenja ove dvojice, dakle, Tuđmanovih udbaša, pravi, ne, takvi, imaju oni neke zasluge za hrvatsku državu, zbog nekakvog emigranta kojeg smo počeli izjednačavati sa Brunom Bušićem, a oni su nebo i zemlja, ta dva čovjeka, rezultira time da Hrvatska već 8 godina izručuje svoje državljane šakom i kapom. Dakle, nastavit ću ovu priču. Dakle, ljude koje ne bi trebalo izručiti za nekakva djela koja su u zastari, džepare, ne ubojice,
to su naši državljani, nisu najbolji među nama, mi ih izručujemo. I nitko drugi u Europi. Jer je ta praksa postavljena tada, zbog ove dvojice, koji su sad u zatvoru, ja ih pomilovat nekanim, kao i nikoga. Ali hrvatski ljudi, možda ne najuzorniji građani, kao zadnji tanki čumur iz Bosne idu u vagonima, a drugi nama odbijaju. 8 godina to traje da bi se štitila stražnica nekolicine sudaca koji su u toj zavjeri sudjelovali. Dosta je, ukinite to više.